Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli u video lekciju poučak po kosinusu. Danas učimo neki poučak koji vrijedi za posloputan trokut ABC. Trokut koji nema trokut. Poučak po kosinusima u formi ima naravno kosinus. Kako izračunavamo duljinu neke stranice pomoću kosinusovog poučka dano nam je ovdje u ovom okviru. A na kvadrat jednako b na kvadrat plus c na kvadrat minus 2bc puta kosinus a. Ono što moramo uočiti kod kosinusovog poučka jest da nam je na lijevoj strani jednadžbe stranice čiji se kut, nasuprotni kut, nalazi kod kosinusa. Također, primijetiti da su stranice koje se prvo kvadriraju na desnoj strani b u ovom slučaju c dio umnoška 2 puta bc. Na sličan način možemo zapisati formulu za izračunavanje duljine stranice b. b na kvadrat jednako je. Na desnoj strani su druge dvije stranice. Kad smo pisali b na kvadrat, ostale su nam još stranice a i c. a na kvadrat plus c na kvadrat. Zatim oduzimamo minus, dvostruki umnožak a puta c i puta kosinus. Kut koji se nalazi nasuprot stranici b je kut b. Što znači da bi formula za duljinu stranice c bila c na kvadrat jednako. Preostale dvije stranice su a na kvadrat plus b na kvadrat minus 2ab i puta kosinus gamma. Opet imamo na lijevoj strani jednadžbe stranicu, a na desnoj strani kod kosinusa kut nasuprot te stranice. Postavlja se jedno logično pitanje. Možemo li izračunati kut ako poznajemo ostale elemente iz kosinusovog poučka, odnosno kako izračunati kut koristeći poučak po kosinusu. Pa pogledajmo u okvirenu formulu, odnosno jednadžbu. U jednadžbi imamo minus 2bc puta kosinus a. Unutar ovog umnoška nam je kosinus a uzmi se put alfa. Premijski minus 2bc puta kosinus a na lijevu stranu, a sa lijeve strane a na kvadrat na desnu stranu. Pri tome bismo dobili sljedeće. Minus 2bc kosinus a kada prijeđemo lijevu stranu postaje pozitivno 2bc kosinus alfa. Možemo staviti puta i ne moram 1. Na desnoj strani b na kvadrat plus c na kvadrat. I sada smo prebacili minus a na kvadrat. Da nam ostane samo kosinus alfa iz kojeg onda možemo izračunati mjeru puta alfa, moramo cijelu jednadžbu podijeliti sa 2bc. Dobivamo izraz kosinus alfa jednako razlomčka crta. U brojniku je b na kvadrat plus c na kvadrat minus a na kvadrat. U nazivniku je 2bc. Kako bismo mogli pamtiti ovu formulu, pogledajmo si neke značajke ove formule. Na lijevoj strani imamo kut alfa uz kosinus, a na desnoj strani kvadrat u brojniku stranice nasuprot kuta alfa se oduzima.
Kvadrati drugih dviju stranica b na kvadrat i c na kvadrat se zbrajaju. Također, ove dvije stranice koje se nalaze u brojniku b na kvadrat i c na kvadrat koje zbrajamo u nazivniku dijelimo sa 2 puta bc. Imamo ih dvije, 2 puta bc, možda da se tako memoriramo, da se tako pamtimo. Na isti način onda vrijede i formule za preostali put. Kosinus beta jednako je razlinička crta u brojniku stranice koje nisu nasuprot beta. Znači stranica a na kvadrat i stranica c na kvadrat se zbrajaju njihovi kvadrati. Oduzima se stranica nasuprot putu b minus b na kvadrat. I u nazivniku se može ove dvije stranice koje su se zbrajali, čiji su se kvadrati zbrajali. 2ac. Slično tome je i izraz za kosinus gamma. Razliničku crtu prvo napišemo, u brojniku ćemo i možemo prvo napisati minus c na kvadrat. Stranica nasuprot puta gamma se mjezice kvadrat oduzima. Tada nam je lakše znati koje su dvije liste. A na kvadrat plus b na kvadrat. I u nazivniku dijelimo s tim dvijema stranicama 2ab. I dobili smo izraze i formule pomoću kojih ćemo računati duljine stranica ili mjere putova u posuputnom trokutu koristeći poučak o kosinusu. Riješit ćemo sada nekoliko zadataka. Izračunaj nepoznate elemente trokuta ako je zadnje. Duljina stranice b je 10, duljina stranice c je 7 i kut alfa je 30 stupnjeva. Skiciramo se trokut. I primijetimo da nam je nepoznata stranica a. Imamo zadnje dvije stranice i kut između tih dvije stranice. Dakle, imamo zadnje duljinu stranice b, duljinu stranice c, kut alfa između tih dvije stranice, odnosno leži nasuprot stranice koje moramo izračunati. Zapišemo se poučak u kosinusu. Duljina stranice a na kvadrat jednako je b na kvadrat plus c na kvadrat minus 2 puta bc puta kosinus alfa a na kvadrat jednako 10 na kvadrat plus 7 na kvadrat minus 2 puta 10 puta 7 puta kosinus 30 stupnjeva. Ovo je a na kvadrat stranice a. Nam treba samo a stranica, pa ćemo cijeli izraz korijeniti. Na lijevoj strani korijen iz a na kvadrat je a na desnoj strani korijen iz cijelog izraza koji je napisan na desnoj strani. Prepišemo pod korijenom 10 na kvadrat je 100, a i ne moramo kvadrirati, evo, ostavit ću 7 na kvadrat, minus 2 puta 7, 14 puta 10, 140, a opet i ne moramo množiti, možemo postaviti sve kao pomnožen i puta kosinus 30 stupnjeva. Sve ovo uvrstit ćemo u kalkulator. Kalkulator kojeg vidite ispred sebe je kalkulator koji je kao bijeli kalkulator koji imaju neki u vašem razredu. Možemo pogledati kako izgleda kalkulator
Ovaj novi kojeg ima većina nas u razredu sa takozvanom zlatnom tipkom. Da bismo ovdje sebi namjestili sve što nam treba na kalkulatoru, moramo dobro pogledati display. Ovdje nam je povećan display kalkulatora. Gore primjećujemo sloboda. To znači da nam je put kojeg bi dobili bio zadan ili put kojeg trebamo upisati treba biti uravnijen. Imamo put u stupnjima i moramo ovo promijeniti. Pa idemo na settings. Settings ovdje. Zatim idemo OK tipka. Nakon toga drugo po redu nam je Angle Unit. Spustimo se stranicom dolje. Angle Unit, pa OK. I Degree su stupnjevi, označeni stupnjevi. OK. I evo sada su mi samo dolje Degree stupnjevi. Vratimo se tipkom Home, OK, i sada nam gore na displeju piše D za stupnjeve. Kad želimo u stupnjevima upisati ili izračunati, moramo gore pisati na displeju D. I sada ćemo moći uvrštavati ono što smo dobili izraz kada smo računali čemu jednake stranice. I možete sada gledati u bilježnicu i uvrštavati u kalkulator. Treba nam drugi korijen i cijeli izraz se nalazi ispod drugog korijena. 10 kvadrat plus 7 kvadrat minus 2 puta 10 puta 7 puta kosinus 30 i trebaju nam stupnjevi. Stupnjevi nam se nalaze zlatnom bojom opisano, pa pritisnemo zlatnu tipku odnosno Shift, pa plus i zatvorimo zabranu. Jednako 5,27 jer iza 6 je 8 i moramo zaokružiti prvu treću decimalu, a to je 27. 5,27 na prvoj stranici A. I sad se vraćamo na zadatak i zapišemo da su. Evo mi smo podatku. Kao što smo rekli, to je na stranici A do 5,27. Mi smo pisali mjerne jedinice, a kad budemo pisali mjerne jedinice, morat ćemo paziti na ove mjerne jedinice koje su nam zadane. Sada možemo se zaokružiti na drugu. Imamo duljinu stranice A. Imamo duljinu stranice B. Također nam je poznata duljina stranice C. Put alfa nam je bio od početka strane i elementi koji su nepoznati su dva puta beta i gamma. Putove beta i gamma možemo dobiti kosinusovom točkom ili formulom za put. Pa ćemo prvo računati put beta. Sjećamo se što smo napisali. Kosinus beta jednako razmnožiti c. Nasuprot kosinusa, nasuprot bete je stranica B. Stranicu B u brojniku njezin kvadrat jedino oduzme. Preostale dvije stranice kvadratimo kroz broj. A na kvadrat plus c na kvadrat. A u nazivniku te dvije stranice 2a i c pomnožimo njihove duljine. I sada možemo uvrstiti sve što ima. Kosinus beta jednako
Imamo duljine svih triju stranica i svaki put kad su nam zadane duljine triju stranica proputa koristimo kosinusov poučak za izračunavanje a na kvadrat. Duljina stranice a je 5,27 na kvadrat plus c je 7 na kvadrat minus b je 10 na kvadrat i u nazivniku 2 puta 5,27 i puta 7. Mi želimo samo vetu. Da bi to mogli dobiti, moramo pomnožiti sve sa kosinus na minus 1. Tada nam na lijevoj strani ostaje samo beta, a na desnoj strani prvo kosinus s prvi, a u zagradi ovaj izraz koji smo gore u prethodnom redu imali na desnoj strani. 5,27 na kvadrat plus 7 na kvadrat minus 10 na kvadrat kroz 2 puta 5,27 puta 7. Zatvorimo se. Sada ćemo upravo taj izraz koji imamo na desnoj strani, cijeli ovaj izraz uvrstiti u kalkulator kako bismo dobili u beta. Uvrstit ćemo u kalkulator izraz za beta. Vi gledate u bilježnicu i upisujete kosinus minus 5, 6 po kosinusu. Zatim različna crta u broju 5,27 a na kvadrat plus 7 na kvadrat minus 10 na kvadrat. Spustimo se strelicom na nazivniku 2 puta 5,27 i puta 7. Povučemo se desno, zatvorimo zagradu i pritisnemo 1. Dobili smo put, tražimo put, međutim njeno preračunat u stupnjeve minuta i sekunde. Da bi nam to kalkulator odradio, moramo pritisnuti tipku za stupnjeve minuta i sekunde. Shift pa plus 1. 108 stupnjeva, 20 minuta, 58,87 sekunde zaokružujemo na više, zato što nam je nakon decimalne točke broj 8 i moramo zaokružiti 58 na 59. 108 stupnjeva, 20 minuta i 59 sekunde. Napišemo rezultat plus beta jednako je 108 stupnjeva, 20 minuta i 59 sekundi. Ostajemo još riješiti samo izračunati preostali element, a to nam je kod gama. Kod gama, kad zbrojimo mjeru puta gama, alfa i beta, dobit ćemo 180 stupnjeva. Dakle, kod gama ćemo dobiti tako da od 180 stupnjeva ubacimo u zbroj putova alfa i beta. Da ćemo svi ovdje zapisati. Gama je jednako 180 stupnjeva minus alfa minus beta. I onda ćemo uvrštavati u kalkulator ovog izraza. Alfa je 30 stupnjeva, 180 stupnjeva minus 30 stupnjeva i minus ovaj drugi put 108 stupnjeva, 20 minuta i 59
sekundi. Upišemo sve u kalkulator i izračunamo koliko je. U kalkulatoru još uvijek imamo odgovor za kod B. Dakle, ovaj rezultat koji nam je zadnji ostao, kalkulator će zapamtiti i taj rezultat kad pritisnemo tipku ANS, zapravo će nam sa ANS će se pozvati upravo rezultat puta B. U bilježnici smo se napisali redoslijed 180 stupnjeva, shift plus minus alfa je 30 stupnjeva, shift plus i minus ANS, tipka ANS nam pamti put beta minus ANS 41 stupanj, 39 minuta i 1 sekunda. To nam je rezultat za hod dan. 41 stupanj, 39 minuta i 1 sekunda. I sada upišemo 41 stupanj, 39 minuta i 1 sekunda. I riješili smo zadatak. Za rad na satu imate sljedeće dva zadatka. U drugom zadatku traži se stranica 5, alfa i gamma. Trebate koristiti pločnik u kosinusu. Ovdje su vam rješenja. Treći zadatak, zadane su duljine svih triju stranica. Opet koristeći pločnik u kosinusu trebate izračunati pokriva alfa, beta i gamma. Sve imate u prvom primjeru koji je detaljno riješen, imate točno kako računate stranicu i kako računate put. Za domaću zadaću trebate riješiti zadatke. Također pronaći duljine nepoznatih stranica i mjere nepoznatih puteva u trokutu primjenjujući pločnik u kosinusu. I također plavom bojom su nam zapisati rješenje. Želim vam puno uspjeha u rješavanju zadataka. Ako nešto niste shvatili, pogledajte video još jednom, pa se ponovno vratite i riješite. Do nove video lekcije, lijep pozdrav!